svjetsko i jedinstveno ime ove zemlje, ovoga grada. Neko za koga čini nam se svi, apsolutno svi znaju. I neko koga je bilo apsolutno nemoguće ne zavoljeti i voljeti. A sve si radio s takvom lakoćom, nenametljivo, nesebično dijeleći svoj talent. Hvala ti. Umjesto pozdrava, stihovi iz pjesme Pismo prijatelju koje je Arsen napisao 92. i poslao nama Plamteće Sarajevo, a mi imamo odgovor. Opet ćemo mi. U glupo doba kroz pljusanje, ulicom Danilovskom.